kuhinji stvarno volim biti, primijetili ste to po broju mojih recepata i video recepata i recepata na stranici Recipeci. Kolače također volim raditi, ali i najviše od svega volim kada uspijem napraviti kolač koji u sebi ima i kremu i biskvit, a sve odjedanput i sve jako brzo gotovo. I upravo taj kolač ću vam danas pokazati kako napraviti čudesni kolač 2 u 1. U ovom ćemo kolaču prvo umiksati jednu finu biskvitnu smjesu, odmah ćemo napraviti i finu jednu kremicu na bazi milarama, sve to skupa rasporediti, zapeći i stvarno dobiti čudesni kolač u jako kratkom vremenu. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite jedno malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obaviješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ovaj čudesni kolač. Sve sastojci koji mi trebaju nalaze se već ovdje ispred mene. Svakako ću vam popis svih sastojaka napisati dolje u opisu videa. Za početak moramo razdvojiti bjelanjke od žumanjaka kako bismo napravili fini biskvit. Bjelanjke ćemo sada posebno umiksati u čvrsti onako snijeg od bjelanjaka, a žumanjcima dodajemo svu predviđenu količinu šećera. Dodat ćemo i vanilin šećer i za početak to miksamo dok ne postane onako fino pjenasto. Dodat ćemo u ovom trenutku i ulje i opet promiksati kako bi se ulje fino spojilo sa ostatkom ove smjese. I za kraj nam preostaje dodati još i brašno i prašak za pecivo. Ovo ćemo dodati u dva navrata opet kako bismo lakše promiksali. I za kraj preostaje nam jedino dodati umiksani snijeg od bjelanjaka, ovoj smjesi od žumanjaka i svega ostaloga i opet sve to lijepo spojiti. Biskvitnu smjesu je dobro na kraju još jednom ovako ručno sve izmiješati kako nam slučajno na dnu posude ne bi ostalo nešto, a ne dobro promiješano. Uzimamo lim za pečenje i u njega sada izlijemo ovu pripremljenu biskvitnu smjesu. Lim naravno prije toga namažemo s uljem ili maslacem i pobrašnimo, a možete staviti i papir za pečenje. Prije samog pečenja napravimo kremu za ovaj čudesni kolač. Kremica se radi od 2 cijela jaja. Nešto šećera i sad za početak, znači prvo izmiksamo jaja i šećer, onako fino do kraja dok ne postane potpuno svjetlo, žuto i pjenasto. Dodajemo milleram. U nedostatku millerama mogli biste ovo napraviti i sa običnim kiselim vrhnjem. Millerom se obično stavlja u ovakve kremice zato što je onako puno je kremozniji, malo je i masniji od kiselog vrhnje, što u kolačima savršeno paše. A i kiselo vrhnje je zeru onako malo kiselije, ali sve će biti ok ako stavite kiselo vrhnje u slučaju da nemate millerom. Stavimo millerom, promiksamo. I na kraju dodamo jednu vrećicu pudinga od vanilije, znači prah pudinga. I opet sve dobro spojimo. Sada preko ove biskvitne smjese koju smo stavili u lim za pečenje izlijemo ovako u malim razmacima ovu kremu koja je prilično tekuća u ovom trenu. I naš kolač je u ovom trenu spreman za pečenje. Znači sve dok ste ovo radili sjetite se uključiti pečnicu. Neka se pečnica zagrijava na 180 stupnjeva i ovo će se sada peći nekakvih 25 do 30 minuta. Znači svakako dođite nakon 25 minuta, pogledate u kakvom je stanju vaš kolač. Evo ako imate malo jaču pečnicu, može se dogoditi da bude koju minuticu prije gotovo. A vidjet ćete da je gotov kada dobije onako jednu finu zlačenu koricu od gore. Znači najmanje 25 minuta. Evo ga, naš čudesni kolač 2 u 1 je gotov. Kolač je u ovoj fazi još uvijek dosta mekan. Znači, prije nego što ga krenemo posluživati, on mora biti malo na solnoj temperaturi. Ovo vam govorim zato što ja jako volim jesti tople kolače. Netom kada se izvade, odmah odrezati jednu krišku poprobati, što u nekim slučajima i nije baš dobro. Pogotovo evo sa ovim kolačem, jer on mora malo odstajati kako bi se ova kremica koju smo od gore stavili stisnula. Možete vidjeti kako ovaj kolač ovako od gore izgleda malo neravno. Izgledat će još neravnije u presiku kada ga budemo izrezali, zato što je ispod ona biskvitna smjesa koju smo prvo stavili, a preko nje smo stavili dosta rjeđu kremicu od millerama i jaja. I ona ta kremica kako je pala na taj biskvit, lijepo je onako i prošla do dolje,
Tako da su se napravili kao nekakvi onako mini krateri od ispod. Znači, kada se izreže, izgleda fantastično efektno. Ovaj kolač nakon hlađenja možete posipati još sa malo šećera u prahu pa ga tako poslužiti, ali nema potrebe za tim. Mi ga najčešće ovako smažemo, narežemo i ne fali nam apsolutno ništa. Što se okusa tiče, ovaj kolač vam je jako sličan nekakvom cheesecake-u ili recimo Millerovom torti, upravo zbog te kremice koja je gore, ali evo vidjeli ste i sami, radi se jako jednostavno, od ne previše namirnica. Probajte ga napraviti što prije, pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo i naravno, budite uz Recipeci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!